Dobra večer, gledate Dnevnik. Ovo su teme dana. Obilježena 28. obljetnica humanitarnog konvoja, bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Dolazak Zorana Milanovića otkazan u posljednji trenutak zbog sigurnosnih razloga. Otkazivanje posjeta hrvatskog predsjednika predstavlja ozbiljno upozorenje, poručili iz Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine. U protekla 24 sata u našoj zemlji potvrđeno 125 novozaraženih osoba uz 12 smrtnih ishoda. U sklopu adventa u Kiseljaku gosti iz Ploča upriličili ribarsku večer. U Mostaru održana jubilarna 10. biciklijada Djedova Božićnjaka. U središnjoj Bosni obilježena je 28. obljetnica humanitarnog konvoja Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrnu. Cilj je bio prenijeti hranu i lijekove u bolnicu u Novoj Biloj, koja je bila na izdisaju, a glad je opasno prijetila Hrvatima cijele Lašvanske doline. Konvoj su predvodili dr. Slobodan Lang i Herman Vukušić, a trajao je 14 dana. Obljetnica je obilježena u Travniku polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća kod spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima na groblju Prahulje, te u Novoj Biloj polaganjem vijenca ispred spomen biste Anti Vlajiću, ubijenome vozaču kamiona humanitarnog konvoja, nakon čega je uslijedila misa i prigodni koncert limene glazbe Lašva i vokalnog sastava Lašvanske dive. Događajima je trebao nazočiti i hrvatski predsjednik Zoran Milanović, no iz njegova su ureda izvijestili kako je put odgođen u posljednji trenutak i to zbog sigurnosnih razloga. Ja ću pomenuti 1993. godinu, dakle, kada je Lašovska dolina bila potpuno u okruženju, bez izlaznom stanju, međutim, pronašlo se dobrih ljudi, hrabri ljudi koji su prepoznali i imaju osjećaj taj za druge ljude i gdje se formirao Bijeli put i došao u Novu Bilu. A taj dolaskom Bijelog puta ljudima je jako mnogo to značilo da su izišli iz tame i da su spremni za nekakav novi život. Nama je jako žao što nije danas predsjednik došao, ali isto tako razumijemo da su ozbiljne stvari, ako to možemo tako kazati, zbog sigurnosti jednog državnika, u ovom slučaju gospodina Zorana Milanovića. Jako nam je žao što danas on nije na ovoj 28. obljetnici Bijelog puta. Bijeli put i taj konvoj nam je više dao nadu, jeli, da ćemo ipak prebroditi sve teškoće koje smo u to vrijeme imali, bez obzira na sredstva koja su stigla putem tog konvoja. Ali evo, velim, svi smo tada bili u jednoj teškoj situaciji, u potpunom okruženju, tako da nam je taj Bijeli put, jeli, bio nada, pa evo i dan danas taj Bijeli put i obljetnica tog Bijelog puta uveziva na neki način Hrvate iz Republike Hrvatske i Hrvate u Bosni i Hercegovini. Nema ništa gore za čovjeka kad osjeti da je sam, pogotovo kad se nađete u jednoj bezizlaznoj i teškoj situaciji i kad osjetite ruku da vam netko pruži, naravno da je ona bez obzira koliko jaka i čvrsta bila prevažna u tom trenutku. Za nas sve Bijeli put, svi oni koji su organizirali Bijeli put, tu humanitarnu aktivnost i dužno poštovanje svim tim sudionicima koji su izložili i sebe, pa evo i pokojni Ante Vlajić je dao svoj život na tom putu. Mi sigurno koji smo sudionici Domovinskog rata, ali svi, znači, ljudi koji su živjeli tada u Lašvanskoj dolini i u središnjoj Bosni su izuzetno zahvalni na tom njihovom postupku. A kao što ste mogli vidjeti, jeli, u priopćenju iz Ureda predsjednika Republike Hrvatske, zbog sigurnosnih razloga predsjednik Republike Hrvatske nije nazočio i neće nazočiti večeras i danas na ovoj obljetnici, sigurno da nam je svima žao, a još je teža spoznaja kad mi znamo da Bosna i Hercegovina želi i teži ka europskom putu, teži ka NATO integracijama, da mora biti jedna sigurna zemlja za sve, bez obzira na uvjerenja, ubjeđenja, nacionalno opredeljenje, vjersko ili bilo koje drugo, i bez tolerancije i bez razumijevanja jednih prema drugima teško da možemo naprijed. Ovo je po meni rezultat jednog nerazumijevanja i rezultat neodmjerenih izjava, neodmjerenih poruka, komentiranja onih kojima je vjerovatno dosadno, pa vole da su u medijima, pa bilo šta komentiraju, pa eto, komentiraju izjavu bilo koga drugog. To su bili čudesna vremena, biblijski trenuci hrvatskog naroda. Na današnji dan, točno prije 28 godina, bili smo na Pavlovici. Ako ono se sjećate, 52 sata su nas tamo držali,
Bilo je malo i hladnije nego sada, a djeca su nas tu čekala ta 2-3 dana. Tako da je bilo onako, kako bi rekao, na neki način je to Bog vodio taj put. Ne bi to mi ljudi preko Vran planine prešli u prosincu kad bilo samo centimetar snijega. Znate, kad zapada tu snijeg, jedne godine je zapadao, pa smo autobusom morali ići novi travnik da se okrenemo. To je bilo, kažem, jedno čudesno vrijeme. U to vrijeme, Bogu hvala, došla je jedna ideja od pokojnoga Langa, pa je on nas, nekoliko desetak nas, kupio u Ilici 128 na jedan sastanak na kojem smo razmišljali o tome šta poduzeti, možemo li šta poduzeti da dođemo među ovaj narod, da barem pokažemo, pa makar uz velike žrtve, da nam je stalo da se nešto učini. Milanović je potez koji je odjeknuo u cijeloj regiji. Za naš su program prokomentirali predsjednik Federacije BiH Marinko Čavara i predsjednik HDZ-a 1990. Ilija Cvitanović. Ja nemam informacije koje ima predsjednik Milanović. Znači, medije obavještajne službe Hrvatske ne dostavljaju informacije. Pretpostavljam da su one opravdane. Nije ove iz BiH, znate, pod čijom su oni kontrolom. Tako da sigurno pretpostavljam da predsjednik Milanović procijenio, odnosno službe su procijenile da ne bi bilo moguće normalno osigurati sigurnost predsjednika Republike Hrvatske. Ja predsjednika Hrvatske, gospodina Milanovića, doživljam kao velikog prijatelja Bosne i Hercegovine, kao velikog prijatelja Hrvata u Bosni i Hercegovini, pokazuje razumijevanje koje nismo očekivali s obzirom na njegov, da kažemo, lijevi pedigre, razumijevanje pozicije Hrvata u Bosni i Hercegovini koji trebaju da napokon dobiju u Ustavu zagarantirano pravo legitimnog predstavljanja. Što mislite, imali logike u tome da postoji sigurnosna prijetnja? Ma zašto da ne? Ja sam prije 4 godine izbjegao ubistvo na autocesti samo zato što se nekima usklopilo da bi trebalo neke zakone donijeti, a računalno su da će biti moje nepotpisivanje ukaza prepreka da ti zakon stupi na snagu. Tako da je to sasvim realno u BiH. Situacija u BiH, možemo reći, od ratnih događanja da imaju određene oscilacije. Ovo je jedna od onih u vrhu, mislim, kriznih situacija. Situacija je jako kompleksna. Prvenstveno je jedna prouzrokovana jednim separatizmom, jednim unitarizmom, sad jedni druge hrane, pitanje šta je uzrok ili šta je starije. U svakom slučaju nije dobro za Bosnu i Hercegovinu, nije dobro za sve žitelje Bosne i Hercegovine da se ovako odvijaju politički događaji. Jasno da političko Sarajevo pokazuje jedno nespremnost i nerazumijevanje situacije u kojoj se nalazimo, nespremnost za razgovaranje. Pokazalo se to i ovo izlaskom iz pregovora oko izbornog zakona. Znamo da smo trebali implementirati sporazum iz Mostara. Kad je prvi dio uspješno implementiran, to su izbori u Mostaru. Drugi dio je trebao biti, znači, provedba izbora, odnosno promjena izbornog zakona sukladno odluci Ustavnog suda o legitimnom predstavljanju, zastupanju svih konstitutivnih naroda i naravno Hrvata kao najmalobrojnijih koji su najviše zainteresirani da se to riješi. To je vrlo teško je komentirati razloga zašto nije došao predsjednik Milanović, izuzev vjerovati onome što je rečeno, dakle vjerojatno 100 procjene sigurnosnih službi, i nažalost žao mi je jako što nije tu, i to pokazuje situaciju u kakvoj se nalazimo u Bosni i Hercegovini, da su tenzije na vrlo visokoj razini i da svi trebamo djelovati da ih smirujemo, a nadam se što skorijem dolasku predsjednika Milanovića središnjoj Bosni, jer središnjoj Bosni najviše je potrebna potpora i iz Republike Hrvatske i svih nas u Bosni i Hercegovini. A Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine izrazio je žaljenje zbog otkazanog posjeta predsjednika Republike Hrvatske. Poručuju kako otkazivanje posjeta predstavlja ozbiljno upozorenje. Nažalost, zbog sveukupne situacije i pojačanog govora mržnje u Bosni i Hercegovini razumijemo ovakav potez. Naši prijatelji iz Republike Hrvatske svjesni su političkog konteksta unutarnje situacije. Najveća politička kriza u našoj državi doživljava kulminaciju koja se ogleda i na sigurnosni segment. Institucije Bosne i Hercegovine moraju pojačati nadzor sigurnosnog sektora na najveću razinu. Od istih očekujemo očitovanje zbog kojih razloga je došlo do ove situacije. Ovakav primjer je zadnji alarm za deblokadu svih procesa i prestanak govora mržnje i retorike sukoba koja se koristi u javnom prostoru. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je potvrđeno 125 novih slučajeva zaraze. U istom razdoblju prijavljeno je 12 smrtnih ishoda. Zavodu za javno zdravstvo Federacije prijavljeno ukupno 690 uzoraka, od čega su 94 pozitivna na koronavirus. Novi slučajevi registrirani su u Hercegovačko-Neretvanskoj, Zapadno-Hercegovačkoj, Srednjobosanskoj, Posavskoj, Tuzlanskoj i Sarajevskoj županiji,
Preminulo je 5 osoba i to iz Srednjobosanske, Zapadnohercegovačke i Sarajevske županije. U posljednja 24 sata u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 198 laboratorijskih uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 26 osoba. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 7 smrtnih slučajeva. U Brčko distriktu zabilježeno je 5 novih slučajeva zaraze od 90 testiranih uzoraka. U Herceg-Bosanskoj županiji predstavljen je projekt Međunarodnog fonda za poljoprivredni razvoj za razvoj ruralnog poduzetništva i poljoprivrede ove županije. Između ostalog, financirat će se i izgradnja malih mostova, što je posebno bilo zanimljivo poljoprivrednim proizvođačima s područja Tomislavgrada. Ministarstvo poljoprivrede Herceg-Bosanske županije u suradnji s Uredom za koordinaciju projekata pri Federalnom ministarstvu poljoprivrede organiziralo je u Livnu prezentaciju projekta razvoja ruralnog poduzetništva i poljoprivrede IFAD-a. Podsjetimo, BiH je zaključila novi kreditni sporazum s Međunarodnim fondom za poljoprivredni razvoj IFAD. Glavni cilj projekta je doprinijeti ekonomskom razvoju povećanjem prihoda ruralnih siromašnih domaćinstava uz pomoć poslovnih lidera. Ovaj program ovdje je namijenjen biznis liderima, oni moraju pronaći preko 20 kooperanata, odnosno krajnjih korisnika, OPG-ova ili obrta, i ukoliko prođe na tome projektu će dobiti značajna sredstva od IFAD i ukoliko neko od tih biznis lidera prođe na projektu IFAD-a, onda će naše ministarstvo vidjeti i razmotriti mogućnost uvrštenja u proračun, odnosno program poticaja za 2020. godinu, kako bi krajnjem korisniku, odnosno običnom poljoprivrednom proizvođaču, bilo lakše prebroditi taj dio, odnosno osigurati opremu koju se budu biznis lideri konkurirali. Tako to u praksi izgleda, govori nam na primjeru grada Livna Nedim Đano iz Ureda za koordinaciju projekata pri Federalnom ministarstvu poljoprivrede. Općina Livno recimo ima potrebu da napravi neku hladnjaču, ima lidera koji se bavi određenom proizvodnjom, općina će nam se javiti za sufinansiranje izgradnje hladnjače, a ujedno i lider sa područja lokalne zajednice za podršku u start paketima za te poljoprivredne proizvođače koji se bavi mljekarstvom. U toj start paketu može biti recimo krava, odnosno životinja, a može biti neka manji repromaterijal koji će koristiti samim tim mljekarima, i na kraju se odobrava i sufinansiraju ti start paketi i naravno općini ova izgradnja hladnjača koja će služiti tom poslovnom lideru, a i drugim pravnim licima na području lokalne zajednice. Projektom IFAD-a će se financirati izgradnja malih mostova, što je posebno bilo zanimljivo poljoprivrednim proizvođačima s područja Tomislavgrada. Baš evo, imamo problem u tom jednom dijelu općine gdje sam ja, gdje ima još nekoliko nas farmera, da u vrijeme ovih većih padalina kao što su sada, da nas jednostavno rijeka odvoji od pašnjaka i drugih poljoprivrednih površina koje bi baš trebali sada koristiti u ovom periodu kad je vlažno tlo. Tako da evo, baš sam oduševljen sa ovom idejom i mogućnosti sufinanciranja. A mislim da će i naša općina Tomislavgrad prihvatiti se toga. Gradovi ili općine kao poslovni lideri ili svi drugi koji se kroz svoje djelovanje tako profiliraju, na ovaj će način pomoći što aktivnijem uključivanju poljoprivrednika u uspješne, profitabilne i izvozno orijentirane lance vrijednosti. Ostajemo u Livnu, čiji su framaši i ove godine kroz tradicionalnu čajanku prikupljali pomoć za socijalno ugrožene obitelji. Ovogodišnji događaj organiziran je pod geslom "Zvijezda će pokazati put prema Kristu". I ove godine Livenska frama je organizirala tradicionalnu livensku čajanku. Dan je to kad mladi framaši prodaju ponajprije čaj, a zatim i druge proizvode na glavnom gradskom trgu i tako prikupljaju novac za potrebite obitelji livenskog kraja. Čajanka je humanitarnog karaktera i to je ono što pokreće ove mlade koji su se ovdje okupili. Oni su došli sa svojim sadržajima, ono što su prikupili od dobrih ljudi, ovdje prodaju. A pošto ovo čajanka, dakle, prvo nude čaj, budu kolači, kuhano vino i ostale slastice koje se nađu tu. Tradicija livenske čajanke duga je sada već više od 2 desetljeća, točnije 21 godinu. Brojne su generacije Livnjaka učile i stjecale važno životno iskustvo o važnosti pomaganja drugima upravo kroz ovo framino druženje. Ja to volim reći kao neki novi klinci koji su nakon toliko godina to uspjeli očuvati, to evo svake godine njegujemo i naravno nekako želimo da svake godine to bude dobro.
Evo, mi svi Fromaž smo uključeni u to, naravno i naši građani koji nas podržavaju. Ovo je vrijeme adventa, dakle vrijeme priprave za Božić, konkretno rečeno vrijeme odricanja, dakle kada mi znamo da postoje neki ljudi koji nemaju neke osnovne stvari, dok recimo pored tih ljudi žive drugi ljudi koji imaju dakle nešto čak i previše nego što bi trebali imati, i ako ne znam ja, ako su otvorena srca i ako su spremni da na taj način pomogne drugim ljudima, to je najbolji način kako uljepšati Božić. Dakle, ne samo gomilanje materijalnih stvari, nego dijeljenje i materijalnoga, i naravno tu je uključena i duhovna priprema, dakle koliko smo mi raspoloženi za takav nekakav čin. Inače, ovogodišnja čajanka se organizirala pod geslom Zvijezda će pokazati put prema Kristu, a program 21. limenske čajanke imao i svoj večernji nastavak, gdje su se fromaši nastavili družiti sa svojim sugrađanima uz prigodan glazbeni program, sve sa jednim ciljem, prikupiti što više novca za dostojanstven Božić socijalno ugroženih obitelji Livna i limenskog kraja. Advent u Kiseljaku proslavlja se već mjesec dana. Ono što nema u većim gradovima naše zemlje, ima u toj srednjobosanskoj općini nadomak Sarajeva. Zajedno s domaćinima u sinoćnjem su programu uživali i brojni gosti, među kojima i veleposlanici Hrvatske i Bugarske, a gosti iz Ploča upriličili su ribarsku večer. Blagdansko ozračje u Kiseljaku osjeti se od prvih dana prosinca, kada je počela proslava adventa. Na trgu Kneza Radoja upriličen je bogat kulturno-zabavni program uz raznovrsnu gastroponudu. I uoči četvrte nedjelje adventa veselo ozračje, pjevalo se i plesalo uz članove LDF-a, a svi posjetitelji su mogli uživati u besplatnim specijalitetima članova udruge Prvi ročnik iz Ploča, tko je želio mogao donirati udrugu Naša djeca. Ovo nam je iznimna čast što dolazimo ovdje, evo da nekako počastimo sve ove ljude koji dođu tu. Već smo pripremili crni rižot, salatu od tune, sada ide brudet od ugora, ide bakalar, iza toga ide brudet od jegulje, cipula, lubina, žaba. Jednostavno, morske delicije u Kiseljaku, ribarska već u Kiseljaku ove godine. Ovim prijateljima Kiseljačana ovo je drugo sudjelovanje na adventu. Kažu, lijepo im je, žele da ovo postane tradicija. Ovo je dalmatinski brujet, to je naša tradicija u Neretvi i to se kod nas kuva svaki dan. Šta je unutra? Unutra uvijek idu jegulja, žabe i lubine. Gosti adventa u Kiseljaku bila su i dva veleposlanika u našoj zemlji, Hrvatske i Bugarske. Pa evo, uvijek je lijepo biti u Kiseljaku. Kiseljak se uvijek pobrine za dobru atmosferu, dobar ugođaj, pa je tako i ovdje. Evo, čujem da je već gotovo cijeli mjesec adventska atmosfera. Drago mi je da sam ovdje, vrlo je ugodno. Probat ćemo specijalitete, čujem neke i dalmatinske. Tako dalje, evo, odlično je, pravi predblagdanski ugođaj. Evo, koristim prigodu čestitati svim katolicima predstojeći božićni blagdan, a naravno svima i sretnu novu godinu. Pozvan sam od načelnikom Mladena do ovo večer. Drago mi je da sam novi advent tu. Želim svima blagdanski danima sve najbolje i zdravlje. Kad u pitanju 2021. godina koja je na izmaku, ne samo sad u vrijeme došašća, odnosno priprave za Božić, mi smo tijekom cijele godine nastojali da obogatimo naš ovoga kulturni život, a evo sad u predbožićno vrijeme i ovaj duhovni. Najradosniji kršćanski blagdan, želimo ga tako i dočekati u radosti, u veselju, u druženju i dakako ovoga u zdravlju. Bila je to prava dalmatinska večer. Trgom se širio miris ribe, a ljubitelji splitskog hajduka imali su priliku postati član Društva prijatelja tog kluba. Pa učlanjenje ide super i ja se nadam da ćemo ove godine oboriti rekord u članovima. Seljak se kroz ove zadnje godine dokazuje sa brojem članova da je stvarno privržen hajduku i biloj boji i sigurno da zaslužuje imati svoje društvo prijatelja hajduka. Na proslavi adventa u Kiseljaku zatekli smo i dva prijatelja iz Međugorja. Došli na advent u Kiseljak, imamo prijatelje, čuli za advent i došli. I kako vam se sviđa? Odlično, odlično. Ni u Međugorju nema ovako, ima nešto slično, ali nije ovako. Baš je ovdje ono lijepo, krasno. Ovdje je odlično i kod nas bude dobro i ovo je dobro. Baš je dobro pripremljeno, dobro spremljeno. Na vrhunski. Upriličan je i vatromet, a pred Kiseljačanima i njihovim gostima je svečani doček nove 2022. godine uz domaći Apokalipso Band.
I ove godine već osmi put Park and Shop Međugorje organizira tradicionalni advent. Uz odličnu gastroponudu organiziraju se i brojne dječje radionice, a na sajmu imate priliku sudjelovati i u humanitarnoj akciji. Više detalja u prilogu kolege Marina Sutona. Svake godine advent u Park and Shopu ima mnogo toga za ponuditi. I baš svake godine nešto novo. Pored sajmskih kućica, božićnih dekoracija i prodaje domaćih proizvoda, naglasak se stavio na brojne zabavne radionice i druženje s djecom, jer sve više mladih obitelji svoje vrijeme žele provesti zajedno i uživati u ovom vremenu do šašća. Svake godine obogaćujemo sadržaje sa nekakvim novim eventima i aktivnostima. Između ostalog, ove godine imamo i ove kupole, što je jako interesantno ljudima. I većini slučajeva dolaze obitelji. Malo ko da dođe sam, tako da ono, to nam je veliko zadovoljstvo, baš zbog toga. No ima i obitelji koje ovo predbožićno razdoblje provode malo skromnije. Zato su se iz humanitarne udruge Marine ruke potrudili da jednoj osmeročlanoj obitelji sa Slipčića uljepšaju Božić. Mi smo humanitarna udruga Marine ruke. Novac prikupljamo za osmočlanu obitelj iz općine Čitluk. Zadovoljni smo posjetom. Znači, ovom prilikom želim pozvati sve ljude da se odazovu u što većem broju, jer svaki prilog nam je dobrodošao. Za potpuni ugođaj pobrinula se duhovna glazba Beneficium. Ana Zubac istaknula je da je veoma važno da ne izgubimo duhovnu stranu adventa i da ona mora pobijediti komercijalnu. Pa večeras uglavnom pjevamo duhovnu glazbu, miks božićnih pjesama, pa jako smo zadovoljni odazivom ljudi. Smatram da je dosta bitno pjeva duhovnu glazbu, prvenstveno u ovom vremenu, do šašća i priprave za Božić. Druženje u Park and Shopu u ovom adventskom razdoblju krenulo je 4. prosinca, a trajeće do zadnjeg dana ove godine. U Mostaru je održana jubilarna 10. biciklijada Djedova Božićnjaka. Organizator je biciklistički klub Mostar u suradnji s udrugom za promociju biciklizma Hercegovina Bike. Biciklistima se ove godine pridružio i mostarski gradonačelnik Mario Kordić. Na jubilarnu 10. biciklijadu stigli su biciklisti iz cijele Hercegovine, a svake godine sve više obitelji dođe zajedno kako bi uživali i dobro se zabavili. Biciklijada Djed Božićnjaka poprimila je velike razmjere, tako da je na današnju stiglo najviše ljudi do sada. Primijetili smo proteklih dana, evo i jučer i prekjučer imali smo u susjednim gradovima ovdje u okolici isto biciklijada Djed Božićnjaka, koje su, hajmo reći, evo nekako i tu ideju preuzeli od nas, tako da evo, u svakom gradu, u Hercegovini i u Bosni i Hercegovini imat ćemo biciklijada Djed Božićnjaka i olišat ćemo ove blagdane. Biciklijada je organizirana u sklopu adventa u Mostaru, a podršku je svojim dolaskom dao i gradonačelnik Mario Korić, koji se zajedno s ostalim Djed Božićnjacima provoza ulicama Mostara. Ruta je standardna, obit ćemo cijeli grad Mostar, nekih 6-7 km. I evo, tom prilikom svi Djed Božićnjaci koji sretnu djecu na ulicama, darivat će slatkišima, darovima. Tako evo da i obradujemo i djecu i roditelje. Ovim put dok smo išli ovamo prema rondovu, svi su bili sretni, mahali su, pozdravljali su, tako evo, jedno jako lijep događaj. Denis Božić je sa svojom obitelji stigao čak iz Neuma kako bi prisustvovali biciklijadi. Dole kod nas toga nema, pa šta ćemo, mora sad doći ovdje. S kontaktu sa Antonijem, njega znam odavno, na biciklijadi češće dolazim. Kad god ima, ja iz Neuma dođem. Ovaj događaj postao je tradicija uoči Božića. Odaziva se veliki broj biciklista koji pronesu blagdanski duh ulicama grada Mostara. Možda prije jedno 10-15 godina je bilo ono, što će ti biciklo ako voziš auto, ako si već 18 plus i možeš voziti. No međutim, evo vidimo da je se to razmišljanje promijenilo. Evo i na ovome događaju, pogotovo ali i na biciklijadama dječje tematike koja su posvećena djeci. Start i završetak biciklijade bili su ispred Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače, a druženje se nastavilo na šetnici Nikole Šubića Zrinskog. Pred nadolazeće božićne blagdane Centar za kulturu Orašje građanima je priredio prigodan kulturni događaj. Tako je sinoć u Oraškoj kinodvorani održan tradicionalni božićni koncert pod nazivom Božić u Orašju. Nakon prošlogodišnje stanke zbog pandemije koronavirusa, publika u Orašju je ove godine ponovno mogla uživati u tradicionalnom božićnom koncertu koji je održan po 14. put. Nastupaju sopranistica Vedrana Šimić, bariton Siniša Markanović i za klavirom je Milan Lucić. Poznati evo svjetski glazbenici koji su nastupali svuda po Europi, po svijetu, po Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i dobitnici brojnih nagrada. Uz klavirsku
pratnju profesora Milana Lucića, glazbenici Vedrana Šimić i Siniša Markanović izveli su najljepše tradicionalne božićne pjesme i klasične arije. Ovo im nije bio prvi nastup u Orašju i, kako kažu, rado se vraćaju. Bila sam prije, znači, 14 ili 15 godina kad je prvi božićni koncert bio u Orašju. Sa Sarajevskom filharmonijom sam bila solistica, tako da mi je drago, dakle, pjevala sam na prvom koncertu. I evo, danas sam ovdje, također u ovoj dvorani je prije par godina igrao film u kojem sam igrala. Tako da sam bila i na premijeri filma. Publika i ljudi koji žive i rade na ovom području jako su topli i nekako, što je nama umjetnicima, jako je važna ta povezanost publike i nas umjetnika. I svaki put kad izađemo na ovu pozornicu, osjeti se ta energija. S obzirom na pandemiju, glazbenici se raduju svakom koncertu koji uspiju održati, osobito onom božićnom. Tako je kako, ali ne damo se i u nemogućim uvjetima nastupamo. Tako da srca zagrijemo i da barem na trenutak, na onaj sat i pol ili dva koliko budemo ovdje, svi zaboravimo na ova nesretna vremena koja su nas zadesila. Mislim da će publika biti jako zadovoljna i da će svako naći bar jednu kompoziciju za sebe, da ono nekako sa srce napuni i da osjeti taj već nadolazeći božićni blagdan. A publika je svoje zadovoljstvo koncertom pokazala nakon svake izvedbe. A dječji zbor Radosti iz Ljubuškog pod vodstvom profesora Zdenka Vištice počastio je sugrađane adventsko-božićnim koncertom pjesmom Dočekajmo malenoga Isusa. Glazbena poslastica održana je u crkvi Svete Kate u Ljubuškom. To je zbor koji djeluje pri ovoj Franjevačkoj crkvi u samom centru Ljubuškog u gradu Svete Kate. I oni su večeras pripremili 15-ak božićnih pjesama, tradicionalnih hrvatskih, nekih poznatijih melodija američkih, španjolskih i slično. Prije svega mogu reći da oni stvarno rado sudjeluju u zboru, pjevaju svim srcem i to se može osjetiti svake nedjelje na misi, a evo i pogotovo večeras ćemo moći vidjeti kako djeca stvarno uživaju pjevati Isusu. Mislim da možemo očekivati dječju radost, upravo to i jest bit Božića, da osjetimo onu toplinu malog djeteta. Ako nam to može bolje dočarati od djece koja jesu upravo ono čista srca i čiste duše. Gledali ste Dnevnik televizije Herceg Bosne. Hvala na pažnji, želimo vam ugodan ostatak večeri.